U posljednjoj sekundi utakmice Dominik Vujanović postiže tricu i donosi nove bodove svom klubu. Hrabar potez trenera Velića da ga uvede u posljednjem napadu, pogotovo kada se zna da su mu to bili prvi poeni na utakmici. Upravo mladi i skromni košarkaš Širokog zahvalio se treneru na prilici. Nama mladim igračima pruža šansu kroz cijelu godinu i trpi naše neke greške kako bi sazrijevali. I želim zahvaliti cijelom timu koji je na kraju i dogurao sa minus 12 na poluvremenu da imamo uopće šansu da šutiramo za pobjedu. Na kraju je došla lopta do mene, šutno i pogodio, hvala Bogu. Zanimljivo je kako su košarkaši Širokog na ovom turniru nanijeli prvi poraz Zlatiboru, kao i Sutjesci i Pelisteru. Sada nakon uvodna dva poraza imaju omjer 3-2 i s optimizmom gledaju prema nastavku natjecanja u oba dva ligi. Pokazali smo da imamo kvalitetu i da su ona prva dva poraza na balonu na Zlatiboru bila samo slučajnost i možda neka neuigranost i neke promjene u sastavu su se dogodile i to je odlično utjecalo na nas. Spremili smo se posle pobjede sa promom za ovaj balon i pokazali da imamo kvalitetu kao što ste i rekli. Već u srijedu košarkaši Širokog na domaćem parketu dočekuju slobodu. Nakon tri uvjerljive pobjede očekuje se još jedna, no mladi playmaker ističe kako maksimalno ozbiljno moraju pristupiti utakmici. Sigurno će biti teška utakmica. Sloboda je trenutno samo na jednoj pobjedi, ali mislim da to nije odraz njihove kvalitete. Mislim da su oni puno kvalitetnija momčad i da je to samo trenutna slučajnost, kao što se i nama desilo dva poraza na Zlatiboru. Tako da očekujem jako tvrdu utakmicu ovdje. Kao i uvijek, Sloboda je u vrhu bosansko-hercegovačke košarke već godinama unazad i apsolutno ne smijemo ih podcijeniti i trebamo shvatiti tu utakmicu ozbiljno, pripremiti se i pobijediti pred domaćom publikom. Susret Širokog i Slobode igra se u srijedu od 18 sati na Pecari.